Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika u prvom razredu srednje škole. Naša je današnja tema stvaralačka preoblika romana. Vaš će zadatak biti napisati intervju s glavnom junakinjom, odnosno pripovjedačicom romana Maše Kolanović, Sloboština Barbie, poštujući pritom pravopisnu i gramatičku normu hrvatskog standardnog jezika. Prije toga, zajedno ćemo se prisjetiti dijelova i glavnih značajki intervjua. Pribor koji će vam biti potreban kako biste izvršili današnji zadatak su bilježnica i olovka. Ukoliko želite stvaralački preoblikovati neki drugi dio romana, a ne ove ulomke koje ćemo danas čitati, bilo bi dobro da imate pristup internetu, jer ondje možete pročitati knjigu u cijelosti te odabrati neki drugi ulomak. Za početak predlažem da se prisjetimo onoga što već znate o intervjuu. Što je uopće intervju? Razmislite o tome koja bi bila hrvatska bliskoznačnica ili istoznačnica tom pojmu. Ima li leksem intervju šire ili uže značenje od leksema razgovor? Prema definiciji, intervju je razgovor namijenjen sredstvima javnog informiranja. To znači da pripada publicističkom, odnosno novinskom stilu. A čim neki tekst pripada publicističkom stilu, slijedi činjenica da je namijenjen široj javnosti. Upravo zbog toga najčešće se intervjuiraju poznate osobe. Sportaši, pjevači, glumci, književnici ili znanstvenici, čiji su rad i život zanimljivi javnosti. Kao i sve druge vrste tekstova, i intervju ima svoje dijelove. To su uvod, središnji dio i završetak. Kako bismo se pripremili za naš današnji zadatak, reći ćemo nešto više o svakome od navedenih dijelova intervjua, te ćemo vidjeti kako bismo ulomke romana Sloboština Barbie mogli preoblikovati u intervju. U ovom zadatku unaprijed znamo tko nam je sugovornik. To je djevojčica Maša, pripovjedačica u romanu Sloboština Barbie. Intervju koji radimo preoblikom romana zapravo nas tjera na obrnut proces pisanja intervjua, jer nakon čitanja ulomaka ili romana u cjelini, odgovore već imamo unaprijed, a naš je zadatak na temelju tih odgovora osmisliti pitanja za intervju. Međutim, kako god proces intervjua tekao, uobičajenim ili u našem današnjem slučaju obrnutim redoslijedom, uvod je uvijek važan, jer u njemu predstavljamo sugovornika i navodimo razlog zbog kojeg razgovaramo. Smjernice za pisanje uvoda su pitanja poput tko je osoba s kojom razgovaramo, te o čemu ćemo s njom razgovarati, pri čemu zapravo najavljujemo i temu intervjua. Sada slijede ulomci iz romana koji će nam pomoći pri pisanju uvoda. Još u vrijeme tih aeromitinga, brat i ja imali smo našu malu uvjetnu druženu. Uvjetnu, jer je uglavnom on dirigirao i mogao ju je raskinuti i opet sazvati kad god bi to poželio. A ja sam pristajala na sve, jer sam pošto poto htjela biti u blizini njega i njegovih prijatelja. Neki od njih su mi se zapravo jako sviđali. Mada sam uvijek znala da me oni uopće ne primjećuju i da pričaju o nekim tamo zgodnim curama iz svoje generacije, dok sam ja bila ošišana na gnjivu i još k tome u stvarno jadnoj i nesvjetlucavoj odjeći od santa koju su mi uporno šivale mama i baka. No vrlo brzo nakon ulaska u grad, naš je hrvatski kauč udario o palubu ovog mračnog svijeta. I ispod titlova serije odjednom su se stvorili novi titlovi. Oni o oglašenoj zračnoj opasnosti u Osijeku, Daruvaru, Pakracu, Karlovcu i Sisku. I prijetio je veliki rizik da se u nabrojane gradove pridruži i Zagreb.
I to baš u tom strašnom času kada se imaju razriješiti pojedinosti oko umorstva. Razmislite sada o informacijama koje smo dobili čitajući ove ulomke i koje bi nam mogle poslužiti pri pisanju uvoda. Na temelju naslova i posljednje rečenice možemo zaključiti da Maša živi u zagrebačkom kvartu Sloboština, gdje provodi svoje djetinjstvo tijekom Domovinskog rata. Druži se s bratom, a imponira joj i društvo njegovih prijatelja. Zato bi uvod intervjua mogao glasiti ovako. Maša je djevojčica koja živi u zagrebačkom kvartu Sloboština tijekom Domovinskog rata. S Mašom razgovaramo o djetinjstvu, igri, ratu, školi, obitelji i drugim zanimljivim temama. Uvod je trebao zainteresirati čitatelje i navesti ih da pročitaju intervju u cijelosti, a u središnjem se dijelu obično razrađuju teme najavljene u uvodu. Središnji se dio sastoji od novinarskih pitanja i odgovora osobe koja se intervjuira. Valja paziti na to kako ćemo oblikovati pitanja. Ona moraju biti nenametljiva, te jednostavna i razumljiva. Ne smiju biti niti predugačka, već moraju biti jasno postavljena. Isto tako, pitanja koja se postavljaju moraju biti otvorena. To znači da trebaju biti oblikovana tako da potiču sugovornika na govorenje. Svakako treba izbjegavati pitanja koja zahtijevaju kratke i jednoznačne odgovore, odnosno pitanja koja traže odgovore da ili ne. Sada ćemo pročitati još neke ulomke, a vi razmislite o tome koja biste pitanja postavili Maši. Uglavnom, kada je taj zvuk aviona bio tako snažan i toliko blizu, bilo mi je jasno što je to zvuk s aeromitinga na kojem nikada nisam bila. Samo to zapravo i nije baš bilo ono što mi je prvo palo na pamet, kada su tog popodneva prošla dva aviona iznad nas, koji smo se to poslije podne igrali pred zgradom. Zapravo, blago rečeno. Sutra je trebao biti prvi dan škole. I bili su to zadnji trenuci igranja na kanalizacijskim šahtovima ispred zgrade, jer će se već idućih tjeskobnih jesenskih popodneva trebati pisati domaće zadaće. Počet će muzička, a ja ću morati vježbati klavir i učiti za solfeđo da ne osramotim mamu i tatu pred nastavnicom Miličkom. Koje biste pitanja postavili Maši na temelju ovoga ulomka? Postoji li u ulomku nešto o čemu Maša govori, a nije vam potpuno jasno, pa biste željeli dodatno razjašnjenje? Za svaki je intervju vrlo važno pažljivo slušati sugovornika te postavljati potpitanja, kako se ne bi dogodilo da sugovornik kaže nešto važno, a ne objasni do kraja o čemu je riječ. Kako se u ulomku navodi da je sutra trebao biti prvi dan škole, te da su prolazili zadnji trenuci igranja ispred zgrade, nameću se pitanja o provođenju slobodnog vremena, igri s prijateljima, ali i školskim obvezama. Središnji dio intervjua mogao bi započeti pitanjima poput kako bi opisala svoje djetinjstvo, ili kako si provodila slobodno vrijeme s vršnjacima. U prethodno pročitanom ulomku Maša progovara i o školskim obvezama. Razmislite o tome kakav se odgovor očekuje na pitanje jesi li voljela školu. Navodi li ovo pitanje sugovornika na kratak ili na duži odgovor? Navedeno je pitanje zatvoreno, upravo zbog toga što se na njega očekuje jednoznačan odgovor, poput da ili ne. Zato bi ga puno bolje bilo preoblikovati u pitanje otvorenog tipa, odnosno pitanje koje zahtjeva nešto dulji odgovor. Takvo bi pitanje bilo
Kakav je bio tvoj odnos prema školi? Ovo je pitanje otvoreno upravo zato što se od sugovornika očekuje nekakvo razjašnjenje, nekakav dulji odgovor. Na temelju sljedećeg ulomka pokušajte osmisliti još koje pitanje otvorenog tipa. Mama i tata su bili ozbiljni i nemirni. Ne onako uobičajeno kao kada bi se svađali ili vikali na nas zbog nečega. U stanu su istovremeno bili upaljeni radio i televizija na kojima su bile vijesti. I dok su se na televiziji vidjeli neki neobrijani ljudi na barikadama i neki manje neobrijani ljudi ispod šahovnice s doktorom Franjom Tuđmanom na čelu, oglasila se sirena za zračnu uzbunu. Moja prva sirena za oglašavanje zračne opasnosti u životu. Dotada sam čula samo onu za druga Tita, kad smo se svi morali ukipiti u isti tren, bez obzira u kojem nas položaju ona zatekla. Stanje u stanu je tada doživjelo kulminaciju. Tata je spuštao rolete, mama otišla isključiti plin, a brat sakriti krletku s papigom na neko mjesto udaljeno od prozora. Meni je srce opet lupalo, kao u onom tobožnjem infarktu. Vjerujem da su i vaša pitanja, pitanja otvorenog tipa, odnosno općenitija pitanja koja zahtijevaju dulji odgovor, poput opiši nam svoj doživljaj početka rata i zračnih uzbuna, ili kako si se osjećala kada si prvi put u životu čula sirenu za oglašavanje zračne opasnosti. Posljednji dio intervjua, odnosno njegov završetak, jednako je važan kao i svi ostali dijelovi. Posljednje pitanje trebalo bi se logički nadovezati na tijek središnjeg dijela, te poslužiti kao svojevrstan zaključak. Pročitajmo još jedan kratak ulomak i pokušajmo zajedno osmisliti pitanja za završetak intervjua. Rat. Kako je uopće završio rat? Više se ne sjećam najtočnije, ali malo pomalo obavijesti o oglašenoj zračnoj i općoj opasnosti u Osijeku, Sisku, Šibeniku, Zadru, Dubrovniku, Županji, Karlovcu i drugim krajevima Lijepe naše odplovile su u donji lijevi kut televizije bez povratka. Došao je trenutak da se prestanemo igrati s barbikama u podrumu, na kanalizacijskim šahtovima ispred zgrade, u parkiću iza zgrade, na stepenicama između drugoga i trećega kata, na tepihu kod mene ili koga drugoga, na ničijim zemljama između naselja koje su se kasnije pretvorile u gradilišta. Razmislite sada o pitanju ili pitanjima koje biste postavili Maši na kraju i zapišite ih. Vjerujem da nam se pitanja uglavnom podudaraju. Završno pitanje moglo bi glasiti: sa završetkom rata polako završava i tvoje djetinjstvo. Što se u tvome životu promijenilo nakon završetka rata? Nakon što smo se zajedno prisjetili dijelova intervjua, te na primjerima romana Sloboština Barbie zajedno osmislili neka pitanja za intervju s pripovjedačicom, zadat ću vam zadatak za samostalni rad. Na temelju romana Sloboština Barbie u cjelini ili na temelju odabranih ulomaka, pokušajte sami osmisliti cjeloviti intervju s pripovjedačicom romana, koji će obuhvaćati vaša pitanja, ali i Mašine odgovore. Do sljedećeg druženja, lijepo vas pozdravljam!